Gradska izborna komisija u Bijeljini u 16 časova održala je drugi presek glasanja za lokalne izbore 2024. godine. Imamo izlaznost za 15 časova, to je 42.845 građana koje su izašli na biralište, 39,02%. U selu je glasalo 41,77%, odnosno 24.342, a u gradu 35,73%, odnosno 18.503 birača. Što se tiče nepravilnosti, Gradskoj izbornoj komisiji nije prijavljena nijedna i ja čitam po portalima da ima nekih sad gdje ih prijavljuju vjerovatno policiji ili uglavnom nama niko nije prijavio ni jednu nepravilnost na biračkom mjestu. Sve ostalo teče kako treba, sem da je jedno biračko mjesto, odnosno pilot projekat ugašen na biračkom mjestu. Tu je nastavljeno sa glasanjem, naravno, regularnim, jer je glavni operatir sa tog mjesta morao da napusti zbog zdravstvenih problema. Ostalo je sve redovno. Mobilni timovi, ja se nadam da će u 100% obići sva lica koja su na spisku. Tu naravno zovu ti stari ljudi ili bolesni, nestrpljivi su, on žele tačno znati kad će neko doći kod njih. Sad to ide po terenima, podijelili smo terene, tako da očekujem da će izlaznost tu, mislim da će svi glasati. Na pitanje zašto se na biračkim mestima stvaraju gužve, odnosno da ove godine birači ne mogu da pronađu sebe na spiskovima, rekla je da se nadala da na današnji dan neće morati ukazivati na ovaj problem. Naime, Gradska izborna komisija je organ Skupštine, finansira se iz budžeta. Onaj ko odobrava i ko daje nama tehničku opremu je svakako gradska uprava, odnosno gradonačelnik. Mi smo se obratili gradonačelniku zbog potrebe za računarom, on nam je odgovorio da nije raspisao tender i da zbog toga ne može prosto da omogući Gradskoj izbornoj komisiji da dobije računar. Što znači da mi nemamo ovlašćenja ni da raspisujemo tender, ni da iznajmljujemo robu, uvijek je to radila gradska uprava. I sugrađane smo pitali šta očekuju od ovih izbora. Očekujemo da napredak malo, da mlađi ljudi vladaju i da bude bolje svima. Konkretno i od puteva do svega da bude lijepo, Bijeljina lijep grad i da se izgradi još bolje. Na mlađim svijet ostaje. Iskreno rečeno da vam kažem, očekujemo bolje. Svi živimo u nekom svijetu, vidite šta nas sve neće saletiti od poplava, požara i tako dalje. Očekujem naravno da će nam svima da bude bolje, da bude to malo, da ta omladina malo progleda kroz, kako da kažem, ne znam sad, malo sam zatečen kroz oblake, da malo vidi i malo svjetliju budućnost, za one najmlađe pogotovo. Od ovih lokalnih izbora iskreno očekujem neku promjenu koja će nam donijeti nešto novo u ovaj grad i da postane malo bolje nego što je trenutno, bar ja tako smatram, i mislim da trebamo svi da se složimo, pa kogod to bio, samo da donese neke ljepše stvari u ovaj grad. Upravo završena obaveza koju su nam drugi nametnuli, ali je red da borimo se za bolje. Nadam se. Svi kažu bit će bolje, međutim pitanje je koliko je to iskreno. A opet, nada umire zadnja. Treba nam biti i trebamo se boriti za bolje. Nema prestajanja, nema odmora, samo naprijed, naprijed, naprijed. Upravo sam obavio građansku dužnost, pozivam sve da izađu što većem broju i neka najbolji pobjedi. Očekujemo da ćemo izabrati one najbolje, da mogu nas voditi kako treba i valja. Glasalo se danas kako u gradskim, tako i u seoskim mesnim zajednicama. Što se tiče očekivanja, uvijek se nadamo boljem, valjda će biti bolje. Ja sam danas obavila svoju građansku dužnost i mislim da je to obaveza svakog građanina Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, da izađe da i obavi svoju građansku dužnost, da glasa neovisno od toga kojoj političkoj partiji pripada. Znači, svi mi unaprijed znamo za koga bi glasali i kome bi ukazali svoje povjerenje, ali mislim da je najbitnije da se izađe na izbore. Ako želimo nešto ili bilo kakvu promjenu ili nešto da se dobro dogodi, znači, naša je obaveza da obavimo svoju građansku dužnost.
Izborni dan u Bijeljini počeo je jutros u 7 časova kada je otvoreno 183 birališta, a pravo glasa na današnjim izborima ima 110.893 birača.